Bok, dobrodošli u Zmajsku pivovaru. Ja sam Drago i pričat ću vam nešto o čuvanju i skladištenju piva. Na čuvanje i dugotrajnost piva utječe više čimbenika kao što su kisik, svjetlo, temperatura i dužina skladištenja. Jedan od najvećih neprijatelja našeg piva je kisik, kojeg je poželjno imati samo u jednom dijelu proizvodnje. To je tijekom fermentacije, to je tijekom početka fermentacije, kada kvasac koristi kisik kao hranu. Nakon toga, sav kisik u cijeloj proizvodnji pri svakom transferu piva iz jednog spremnika u drugi je nepoželjen. Znači sve transfere radimo pomoću ugljikovog dioksida i pomoću atmosfere bez kisika. Kisik izbjegavamo zato što ponajprije oksidira pivo, oštećuje neke njegove arome, okuse, uglavnom uništava neke komponente koje su poželjne nama u pivu. Sljedeći čimbenik koji utječe na čuvanje i skladištenje piva je svjetlo. Postoji više načina pakiranja piva, znači u boce, limenke ili kegove. Boce su jedine u biti prozirne ili poluprozirne, ali razlikujemo prozirne boce, to potpuno prozirne boce, zelene i smeđe boce. Smeđe boce su najkvalitetnije zato što ne popuštaju UV svjetlo i na taj način najbolje čuvaju pivo. Svjetlo utječe također na neke komponente i arome piva, degradira ih i na kraju nemamo onaj proizvod koji bi mi htjeli. Sljedeći faktor koji je bitan za čuvanje piva je temperatura. Znači pivo bi se uvijek trebalo skladištiti pri nižim temperaturama. To ne mora biti pretjerano niske temperature, idealna temperatura je između nekih 5 i 15 stupnjeva Celzijevih. Velike pivovare uglavnom pasteriziraju svoje pivo kako bi im produžili vijek trajanja. Pasterizacija je tretman sa jako visokom temperaturom pri kratkom vremenu. Na taj način se uništavaju svi mikroorganizmi koji su eventualno dospjeli u pivo, ali mi svoje pivo ne pasteriziramo jer smatramo da pasterizacija uništava previše onih dobrih i poželjnih komponenti zbog kojih mi pivo zapravo i volimo. Dužina skladištenja također utječe na arome piva. Na primjer, neki stilovi koji su više zahmeljeni, kojima su naglašene hmeljne note, s vremenom brže propadaju. To je pivo dalje dobro i ispravno, samo što se te arome neće osjetiti onako kako bi bilo da je pivo zapravo svježe. Tako da je ta piva uglavnom bolje konzumirati što svježija, dok recimo tamna piva uglavnom i piva sa jačim postotkom alkohola koji imaju naglašene sladne arome zapravo puno bolje odležavaju s vremenom i puno ih je bolje piti nakon nekog određenog vremena. Dakle, osim na čistoću i mikrobiološku ispravnost, na pivo utječu kisik, svjetlo, temperatura i dužina odležavanja. Također neka piva je bolje konzumirati pri većim temperaturama, na primjer tamnije stilove je uvijek bolje piti između nekih 10 i 15 stupnjeva, dok svjetlija piva uvijek bolje pašu, bolje ohlađena, znači od 5 stupnjeva do nekih 30 stupnjeva.